Poruka Mihaela Arkanđela, vidjelici mističarki iz Argentine, Luz de Maria de Bonilla. 9. listopada 2023. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, niste dužni vjerovati, no molite se Duhu Svetom za razlučivanje. Poruka. Djeco presvetog trojstva, kao princ nebeskih legija, poslan sam vam donijeti božansku riječ. Budite nepokolebljivi u vjeri, u nadi i u ljubavi. Odsutnost unutarnjeg mira u čovječanstvu drži ljudska bića lišena prave ljubavi. Unutarnji mir žive duše koje u svakom trenutku nastoje biti ljubav. Bez unutarnjeg mira, ljubav u ljudskom stvorenju je u agoniji. Djeco presvetog trojstva, vi živite uzvišene trenutke koje je najavio naš kralj, gospodin Isus Krist. Oni koji gledaju duhovnim očima znaju da se najavljeno ispunjava bez čekanja. Drži moje nebeske legije na zemlji za obranu svakog od vas ako to prihvatite. Prije ove bitke za duše, prije rata u kojem ljudsko stvorenje ide u potragu svojim plijenom, rat je došao nenajavljeno, kao što nenajavljeno dolazi u druge regije. Ljudsko stvorenje mora biti duhovno. Ono što doživljavate u ovom trenutku je početak onoga što će se proširiti zemljom. Zaboravlja se jedinstvo. Izbijaju skriveni politički interesi. U tišini izvršen zlokobni plan. Usred boli kriju se oni koji čovječanstvo drže u neizvjesnosti. Ekonomska moć je popustila kako bi ostvarila ono što je planirano. Moli, jer molitva omekšava srca, uništava svađu i gasi vatru. Molite srcem. Svaka molitva daje olakšanje duši koja pati. Nastavi se pripremati. Djeco našega kralja, gospodina Isusa Krista, zli širi bol i mržnju, ali ti budi ljubav, kao što je naš kralj i gospodin Isus Krist ljubav. Ne zaboravi na sveto pismo. Djeco našeg kralja, gospodina Isusa Krista, pobune počinju izbijati. Molite za Bliski istok. Molite djeco našeg kralja i gospodina Isusa Krista. Sjedinjene Države su dovedene u patnju, a da to nisu očekivale. Francuska je iznenađena iznutra. Molite djeco našeg kralja i gospodina Isusa Krista. Molite. Moje nebeske legije stoje u svakoga od vas. Zazovite ih. Krist pobjeđuje, Krist kraljuje, Krist zapovjeda. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, niste dužni vjerovati. Poruka objavljena na stranici Odbrojavanje do kraljevstva. U jednoj poruci ovoj vidjelici Mihael Arkanđel je izdiktirao hitnu molitvu koja je potrebna za ova vremena. Također otkrio je obraćenje se mora dogoditi odmah. Ljubljeni Boži narode, kao kapeta nebeske vojske, kad se sjećate majke, gospod krunice Svatime, pozivam vas na obraćenje. Hitno je da Boži narod postane svjestan ovog trenutka kad se povijest čovječanstva približava i da se odluče predati božanskoj volji, posvećujući se bezrešnom srcu naše kraljice i majke. Obraćenje se mora dogoditi odmah. Zbog toga vam je neophodno priznati da ste grešnici. Priznaj počinjene grijehe, imaj čvrstu namjeru da se popraviš, jer pozvani ste da sudjelujete u nebeskom slavlju i budete bića vjere, nade i dobročinstva na zemlji. Oni koji niti vole presveto trojstvo, niti našu majku i odbijaju obraćenje, ne znaju što čine.
Arkanđel Mihael izdiktirao je snažnu molitvu Gospi Fatimskoj za obraćenje svakog pojedinca. Ujedinimo se u ovoj molitvi. Dolazim pred tebe, Gospo, od Fatimske krunice, padajući pred tvoje noge iz ljubavi. Moje ti srce nudi dijela i radnje moga života. Svaka krunica koju molim, ka bude kao znak odštete za moje grijehe i grijehe cijelog svijeta. Dolazim pred tebe i nudim ti svako svoje sjetilo, kojim sam uvrijedila to je bezrešno srce. O majko, predajem tih. Pomozi u ovom trenutku kad uzimam tvoju blagoslovljenu ruku s čvrstom namjerom da se obratim. Pred tobom obećavam da ću biti vjerna tvom božanskom sinu i tebi, Gospod, krunice iz Fatime. Dajem ti svoju ljubav, svoju predanost, svoju snagu, svoju ustrajnost, svoju vjeru, svoju nadu, svoje namjeri. Dajem ti sve što jesam i što ću biti od ovog trenutka, sve dok se pored tobom ne promijenim u novu osobu i budem u stanju pogledati ti u oči i reći ti, moja majko, amen. Ova vidjelica od 92. godine prima poruke od Gospe Mihaela Arkanđela. Osim njenog ispovjednika, s njom na objavi poruka rade još dva svećenika, koje poruke objavljuju svijetu. Mnogo je najavljenih proroštava već ispunjeno. Njezine poruke skupljene su u knjizi pod naslovom Kraljevstvo tvoje. 2017. Juan Abelardo Mata Guevara, biskup Estelija u Nikaragvi, dodijelio im primatur crkve, rekavši da u porukama nije pronašao nikakvu doktrinarnu grešku koja ide protiv vjere, morala i dobrih navika. Dijelio je sve blagoslov. Ipak ove poruke spadaju pod privatne i nisu obvezujuće za vjernike.